<laughs> u prošlom videu sam pričao o tome što je nevidljivi povrat investicije i o tome kako treba dugoročno ulagati u svoj marketing i korisne stvari kako bi stvorili odnos sa publikom i kako bi onda prodali više toj publici s kojom imate određeni odnos. Kad sam već kod određenog odnosa, dobio sam jedan komentar, odnosno privatnu poruku od ljudi koji su vidjeli prethodni video sa jednim vicom. U polju pase stado krava izdat njih na brdu dva bika, jedan mlađi, jedan stariji. Kaže ovaj mlađi, ajmo se zaleti dole do i pojebati jednu. Kaže mu stariji, zašto da trčimo? Hajmo si lagano i sve. E sad, meni je to bilo smiješno jer je strašno, strašno povezano sa onim videom od prije i upravo to znači. Dakle, možemo pokušati dobiti brze rezultate od interneta. Možemo isforsirati novcem, platiti reklamu i dobiti nekve prodajne rezultate koje su kratkoročne. Međutim, ako tu istu energiju uložimo u duži put, u sporiju komunikaciju, nakon nekog vremena ćemo dobiti ono što zove compounding efekt i jednostavno će vam se dogoditi da u jednom trenutku se sve spoji i da taj posao koji ste uradili u nekom prethodnom razdoblju dovede do puno većih rezultata nego tih kratki kratke promocije, kratka prodaja, brza prodaja, brze rezultati za isti novac, a, dobit ćete puno, puno, puno više kao i ovi iz savjeta od starijeg vika. Toliko od mene za danas, nemojte zamjeriti na jeziku i puno vas pozdravljam.